Svi vi koji primate plaću od nas morate za nas raditi. Dajte nešto napravite, ljudi. Pa ovo nisu istine. Očajan vapaj jedne majke u Slavonskom Brodu, gradu u kojem građani već godinama udišu onečišćen zrak, a sada i piju zagađenu vodu. Zbog te situacije s vodom, bez koje je ostalo više od 100.000 ljudi, na sjednicu stožera civilne zaštite u Slavonskom Brodu stigao je i premijer Plenković s ministrima Ćorićem, Krstičevićem, Tolušićem i Kujundžićem. Na sjednici je zaključeno da se građanima ne preporučuje konzumacija vode ni za piće, niti za kuhanje. Analize će se nastaviti i u Osijeku i u Zagrebu, u Zavodu za javno zdravstvo. Obavit će se nekoliko uzoraka, tako da u cijelosti budemo svjesni koji je pravi problem i kakav je njegov karakter. Istodobno, voda iz slavina se može koristiti za osobnu higijenu, dakle za tuširanje, za kupanje, dok traje ova situacija, dakle korištenje te vode za osobnu higijenu neće utjecati negativno za zdravlje ljudi ovdje u Slavonskom Brodu i obližnjim općinama koje su ostali bez pitke vode. Problem vode, alternativno će se ističe Plenković, riješiti spajanjem Slavonskog Broda s vodocrpilištem Sikirevci. Ministarstvo energetike i zaštite okoliša izdaće potrebne dozvole. Krenut će se ubrzano sa radovima, riječ je, koliko je meni poznato, otprilike 150 metara koje treba izgraditi da bi se spojili sa sustavom vodovoda Slavonskog Broda. Na taj način osigurat će se jedno trajno alternativno rješenje. Ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić kazao je kako će Hrvatske vode od utorka krenuti u spajanje Brodskog sa Sikirevačkim vodocrpilištem. Upravno vijeće Hrvatskih voda, koje će se održati u srijedu u popodnevnim satima, iznjedrit će sve potrebne odluke za to. Isto tako, ono što možemo najaviti je umanjenje naknade za korištenje vode za građane ovog kraja, prije svega vis-a-vis činjenice da im voda nije bila dostupna, odnosno neće jedno vrijeme iz vodovodne mreže biti dostupna za piće. Završenje akcije spajanja vodovodne mreže Slavonski Brod na vodocrpilište Sikirevci, kao što je rekao predsjednik vlade, možemo očekivati u roku od 15 dana. Voda, iako pozitivna na ugljikovodik, u ovome kratkom vremenu koliko su je građani konzumirali, ističe ministar zdravstva, ne može naštetiti zdravlju. Sami ugljikovodici po sebi, na sreću, nisu jako toksični, a poglavito nisu kratkoročno toksični, tako da ljudi koji su uzimali vodu od 28. kad se to dogodilo, ne trebaju biti zabrinuti, time ne želim reći da trebaju dalje jesti ili piti vodu, odnosno hranu koja u sebi sadrži vodu. Dakle, treba uzimati vodu kao što je organiziran dovoz vode, a mi ćemo izvještavati svaki dan i gradonačelnika i župana, odnosno građane ovoga dijela Hrvatske koji su u kontaktu s tom vodom. Zbog incidenta grad Slavonski Brod podnio je kaznenu prijavu protiv tvrtke Krodux koja provodi ispitivanja na produktovodu. Mi smo podnijeli kaznenu prijavu s obzirom da se to dogodilo i da je ovdje, kažem, ugroženo, ajmo reći, zdravlje pod navodnicima 59.000 građana grada Slavonskog Broda. Na policiji i ostalima da utvrde što je točno bilo, a to smo na kraju rekli i na ovom stožeru. Niko ne govori sa 100% sigurnošću što je to bilo. Pomoć Brođanima u vodi stiže sa svih strana, od Osijeka, Požege, Pakraca do Zagreba. Zahvalio bi se svima koji su zvali i gradonačelnika Dusparu i mene, moram reći kolega Anušić i kolega gradonačelnik Požege. Znači, svi su oni zvali, naravno, ponudili pomoć. Pomoć je sinhronizirana, evo vidjeli smo i od same vlade. Naravno, stožeri funkcioniraju, stožeri komuniciraju i vjerujem da ćemo u roku 10 dana doista imati jednu kvalitetno rješenje za ovaj problem, a kako je evo i predsjednik vlade rekao, vrlo brzo i problem onečišćenog zraka će biti riješen. Do konkretnog rješenja građanima Slavonskog Broda i okolice pitka voda će biti osigurana iz državnih robnih zaliha.